Povijest medulinskih vizura. Naziv je zajedničkog učeničkog rada koji je danas svečano otkriven u osnovnoj školi doktora Mate Demarina u Medulinu. Učenici osnovne škole doktora Mate Demarina iz Medulina su tijekom netom završene školske godine sa svojom mentoricom, profesoricom likovne kulture Mirjanom Konta, prošli kroz seriju likovnih radionica u Šantaduru, centru baštine i održivog razvoja u Medulinu. Radionice su održane u sklopu projekta Povijest medulinskih vizura udruge Sakramenski, u kojem su partneri osnovna škola Mate Demarina, udruga Art Studio iz Pule, a financijski je projekt podržala općina Medulin. Zajednički učenički rad danas su svečano otkrili sami autori. Moj rad predstavlja ostatke povijesnog rimskog zida koji se trenutačno nalaze pod morem, te u ovoj slici se nalaze u zalasku sunca, što još dodatno dodaje životopisno okružje tog zidića. Ja sam htio prikazati kako se u Medulinu preklapa povijest i sadašnjost i ovdje prikazati kao neki dio turizma, da se sada u tim starim zgradama naprave tako neke male trgovinice, štandovi za sladoled i tako dalje, ali da ipak se održala ta povijest i ta ljepota starog grada Medulina. Evo ovdje gore prikazano. I ove terasice pa ti balkončići. Uglavnom ti balkončići su me dosta inspirirali kad smo šetali kroz Medulin, a gore sam prikazao privjesak jedan koji je dosta arheološki dio Medulina, dakle to je bilo pronađeno ovdje u Medulinu. Evo kako je tekao proces stvaranja zajedničkog likovnog rada. Prvo smo se ja i Sonja Barbara Bader dogovorile o tom projektu i onda su subotom djeca dolazila u centar Šantadur u Medulinu, gdje smo najprije imali predavanja sa gospodinom povjesničarom Andrejem Baderom. I u toku tih predavanja mogli su postavljati pitanja, mogli su zapisivati neke natuknice, pogledali smo puno slika, fotografija iz različitih povijesnih razdoblja, uglavnom od histra starog Rima do srednjeg vijeka i današnjeg dana, znači današnjeg vremena, znači takav cijeli jedan niz tih vizura je prikazan na fotografijama. Nakon toga su krenuli skicirati, znači ono, niko nije bio prisiljen da mora nešto baš raditi po nekom nahođenju, ono što je učitelj rekao, nego što im se najviše sviđalo, koji motiv im se najviše sviđalo, to su odabrali. Zapravo, tek sa današnjim danom učenici i autori su mogli prvi put vidjeti kako u jednom komadu izgleda njihov zajednički rad kojeg će pokloniti školi. To je poklon, dakle, svih nas Medulinskoj osnovnoj školi, generacijama koje će ovdje dolaziti, pored knjižnice, jedan zajednički rad u obliku puzli, dakle puzla po puzla, koja se spojila u jednu cjelinu i predstavlja ono što je po njihovim idejama i senzibilitetu najbitnije ili najljepše u našoj povijesti na ovom prostoru. Autori zajedničkog rada Povijest medulinskih vizura su Tara Radivojević, Mare Mišković, Kalista Kleindienst, Nina Đota, Mare Škorić, Mija Savić, Ema Kelbaši, Monika Vuković, Milan Taljat, Paula Cvjetković, Iva Šipić i Mara Blašković.